Hvala svima koji pratite ove naše podcaste. Političke stranke? Političke stranke su kontrolirane preko svojih prvaka. Pa Jesam li malo prije otvorio temu Zorana Milanovića i Kroacija osiguranja? Jesam li, mogu vam govoriti i o pravosuđu koliko god hoćete. Dakle, evo najbolji primjer recimo e, sutkinja Županijskog suda u gradu Zagrebu, e, gospođa Kvaternik e, e, je izabrana prije par godina na jedan vrlo sumnjiv i neću javno iznositi koji način, ali svoja saznanja sam podijelio sa Dorkom, dakle u pisanom obliku. O, I znate koje je predmete dobila? Svečka Ferenčaka, Nan Budo i oslobodila ga. I dobila je FIMI mediju, još uvijek nema nikakve nepravomoćne presude. A s, e, prije toga je bila predsjednica suda Županijskog u Velikoj Gorici, dakle u Zagrebačkoj Županiji, i ako se sjećate one afere Željka Žužića, Mesićevog e, sponzora, dakle on je imao niz e, kaznenih progona, i ona je kao predsjednica suda po ondašnjem zakonu prije desetak, dvanaest godina, predmet gdje je muž optuženik, u optužnici, dala njegovoj supruzi Vesni da sudi mužu. I to su novinari otkrili. I ona je rekla da tu ne vidi ništa sporno. Da to nije sukob interesa. A tadašnji ministar pravosuđa je bio gospodin Šimonović, on je sad u New Yorku, ovaj, naš predstavnik u naroda. I on kad je saznao u medijima za to, imao je tada po zakonu mogućnost kao ministar pravosuđa je po hitnom postupku smijenio. I takva sudkinja je izabrana na Županijski sud. Dakle, hoću reći, ucijenjive ljude se gura, dakle, gura ih pokvarena politika da bi preko njih dirigirala. Mislim svi da svi su umočeni, ne, sad kad gledamo, onda vjerojatno i akademska zajednica, fakulteti. Pa naravno, stil života. Lokalne samouprave. Stil života, pa rekao sam vam da je Milan Bandić najbolji, najbolje ogledalo društvene hrvatske zbilje. U svakom normalnom gradu, u svakoj normalnoj državi, on bi nakon što kupi zemljište koje je opterećeno sa 44 plombe, hipoteke i tako dalje, i to se ne može riješiti ovaj, na sudu, on bi bio razriješen u roku keks. jer bi vlada razriješila da je... Da je Dakle, i 92. i 3. kad je Račan bio premijer, znam da je to bio, ja sam taj problem otvorio, ovaj, jer sam bio tada zastupnik u Skupštini, ovaj, i bilo je li la, hoće li, hoće li ga maknuti ovaj, sa mjesta gradonačelnika uh, i tako dalje. E, onda se onda ga je zaštitila uh, Ingrid Antičević, ona je tada bila, mislim, ministrica pravosuđa, zaštitila kao, eto, ovaj. ali, ma, mislim, Zagrebčanka je najmanji problem, uh, Milana Bandića jer se Trebalo kazneno goniti na desetke drugih slučajeva, ali njegov ključni tjelohranitelj zadnje četiri godine je Andrej Plenković, prije toga Milijan Brkić, prije toga Ivo Sanader, prije... Dakle, evo još jedan plastičan primjer. Prije 5-6 godina, ako se sjećate, ravnatelj Vojno-sigurnostno obještajne službe, gospodin Grbić i njegov zamjenik preost su operušali iz specijalnog fonda te službe par milijuna kuna za svoje privatne potrebe. Kad sam ja zato saznao ja sam to objavio u hrvatskom tjedniku i žurno je sazvana sjednica Ureda Vijeća za nacionalnu sigurnost, a radi vašeg gledatelja treba pojasniti sljedeće. Dakle, Ured vijeća za nacionalnu sigurnost je tijelo državne vlasti koje nadzire zakonitost rada i so i vojno sigurnosno -obveštajne službe. U tom Uredu Vijeća za nacionalnu sigurnost je radila supruga, zakonita supruga zamjenika ravnatelja vojno sigurnosti obštene agencije ovdje na Preosta. Dakle, supruga je nadzirala kako muž krade. I onda je razriješena kad se to otkrilo i kad je podignuta optužnica, i znate gdje je samo u roku od par mjeseci završila? Milan Bandiću je zaposlio za direktoricu Zagreb Parkinga ovaj, podružnicu Holdinga, što time hoću reći. Pa naravno da vam ne treba neka velika Sokratova mudrost da zaključite da je Milan Madić bio korisnik i obveštajna informacija, što inače ne bi smio biti i da je to bila nagrada ovaj, za rješavanje, zbrinjavanje njegove supruge dok je ovaj bio na optuženičkoj Dobro, taj, taj, postupak nije završen pravomoćno. Nije pravomoćno presud. završen. Znači onda ne možemo reći da krade. Ne presude. Da, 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 dobro, moramo tu samo malo distanciju. Ma, ok, Nepravomoćna je presuda izrečena, dakle oni su uh, u nepravomoćnoj presudi proglašeni krivima uh, na zatvorske kazne i novac trebaju vratiti vratit u, u proračun Hrvatske. Ja govorim riječ je o nepravomoćnoj presudi. Dobro. dobro, ovo je malo figurativno ovaj u zanosu rečeno krade, dakle ali u, da, to je u presudi konstatirano. A, ali, a, dobro ali, mislim se da